Hvala Davorko, još jedan put pozdrav svima. Želim samo nekoliko poruka uputiti i ovdje kao predsjednik novog kluba socijaldemokrata u Hrvatskom saboru, prije svega zahvaliti se kolegicama i kolegama na povjerenju koji su mi ukazali da taj klub vodim. Ali isto tako želim se ovoga mjesta reći da nakon 21 godine u SDP-u, a neki puno duže poput mog kolege Davorka, ovo nikome nije bila laka odluka. Nije mi žao nijednog trenutka, nijedne minute, nijedne prehlade koju sam iznio stojeći na štandovima i boreći se za ono što je SDP, bojim se, bio, ali više nije. A to je demokratska stranka prije svega, to je stranka koja je uvijek postavljala nove progresivne standarde, nove demokratske standarde u Hrvatskoj, a sad bih se usudio reći da postavlja nove nedemokratske standarde. Moje kolegice i kolege jednostavno ne mogu prihvatiti biti dio takvog kluba i takve stranke. Također želio bih svim poštenim i iskrenim SDP-ovkama i SDP-ovcima s ovoga mjesta reći moje ime i moje kolegice i kolega. Puno vam hvala na vašoj podršci, na vašem radu, na vašem trudu. Vaš rad, trud i podrška nas je doveo ovdje u Hrvatski sabor i kao prema hrvatskim građanima koji su nam dali povjerenje, imamo odgovornosti prema vama. Da se glas pravih socijaldemokrata čuje u Hrvatskom saboru, u hrvatskoj javnosti i da radimo ono zašto ste nas i vi, kao i građani Hrvatske birali. Na kraju, samo mi dozvolite da vam kažem da kroz sljedećih 5 dana vjerujem da ćemo se infrastrukturno organizirati sa svim preduvjetima za rad u klubu, a vrlo brzo će se pokazati kakav klub jesmo, da okupljamo izuzetne kolegice i kolege koji žele doprinijeti svojim radom bolje Hrvatskoj, koji su to već dokazali i koji će to opet dokazati.